Prije 6 godina počeo sam kao prodajni savjetnik, nakon toga uslijedila je faza životnog osiguranja, korporativnih klijenata, jedno veliko poslovno područje, a danas upravljam cijelom regijom Zagreb. Upravljati ovako velikom regijom je izazov u svakom danu. Posao prodaje je fleksibilan, dinamičan, daje vam mogućnost kreiranja radnog vremena, povezuje vas s vašim klijentima i dugoročno vas oplemenjuje. Ono što je još bitnije, zarada može biti jako dobra. Vi uistinu savjetujete vaše klijente da donose najbolje odluke za njih i njihovu obitelj. Za uspjeh je bitno imati strast i pozitivnu energiju i truditi se biti bolji iz dana u dan. U ovom okruženju mogu se napraviti sjajni rezultati uz odličnu ekipu i najsnažniji brend na tržištu.